Udruga hrvatskih amaterskih kulturno-umjetničkih društava u Bosni i Hercegovini u suorganizaciji s kulturno-umjetničkim društvom Stari Hrast 2000 i župom Presvetoga Trojstva Novi Travnik u Novom Travniku organizirala je 8. susret zborova na kojem je nastupilo 15 skupina s područja Bosne i Hercegovine. Snimku koncerta pogledajte u programu Radiotelevizije Herceg Bosne u nedjelju 19. studenoga od 20 sati.